Dobar dan, ja sam Ksenija i danas ću vam raditi poljupce od badema u dvije varijante. U tamnoj i u bijeloj verziji, znači otopila sam tamnu i bijelu čokoladu u kojoj ću sada umiješati ostale sastojke, a to su nam prženi prutići badema i arancini. Pa krenimo prvo s tamnom čokoladom. Za one koji ne znaju, arancini su ušećerena narančina korica, ovo je puta nasjeckana, na sitne kockice. Evo ga, ovo nam je spremno, malo odstoji. Sad ćemo bijelu čokoladu. Sve isto kao i sa crnom. Evo ga, gotovo je svijetla smjesa i sada ćemo raditi male hrpice od jedne i druge čokolade i to će nam biti male kućne praline. U nedostatku bilo kakvih kalupa, ovo je najjednostavnija moguća priprema pralina. Evo ga, da se pripremimo. Evo ga. I sad slažemo hrpice na papir za pečenje, tako je najbolje, jer ćemo kasnije to najlakše odvojiti. Eto. E sad ćemo bijelu varijantu. Sada ćemo to staviti u hladnjak na hladnje. Kad se stvrdne, možemo konzumirati.